6. pitanje zastupnik Ivan Matić postavlja ga ministru gospodarstva Anti Šušnjaru, izvolite. Zahvaljujem predsjedniče. Evo poštovani ministre, imam jedno pitanje koje u stvari visi u zraku zadnjih 20 godina. Naime, 2003. godine talijanski investitor počeo je u Kruševu kod Obrovca razvijati jedan projekt koji je u početku prezentiran kao omanja tvornica žbuke sa najmodernijim standardima proizvodnje, no međutim do 2010. godine to se uz dodatke projektu razvilo na jednu ogromnu cementaru na 28 hektara površine. U stvari to je jedan ogromni kompleks i u sklopu kojega je i cementara od kapaciteta gotovo 1.000.000 tona. To područje, investitor ima sve dozvole, ima sve potrebno započeti sa radovima, no međutim na cijelom tom prostoru ništa se ne događa zadnjih 20 godina osim što investitor svakih 5 godina produži građevinsku dozvolu, a lokalni političari svake 4 godine obećaju radna mjesta u tvojoj tvornici. To je jedna za taj mali prostor i osjetljivo područje Novogradsko-Karinskog mora i za taj dio Zadarske županije iznimno velik projekt. Ja neću sad ulaziti da li sam ja za to, da li sam protiv, ali mislim da bi javnost morala imati više informacija o nečemu što će u ogromnom postotku promijeniti sve aspekte života u tom prostoru, kako ekonomske, ekološke, tako i kulturološke i sociološke. Tako da bi ja vas zamolio da evo iskoristite svoju poziciju ministra i da napokon razjasnimo što se to događa u Kruševu na prostoru od 28 hektara, da li će to biti cementara ili neće, kako bi se lokalno stanovništvo moglo prilagoditi postojanju ili ne postojanju te tvornice. Naime, ona pitanja koja je potrebno odgovoriti... Hvala vam lijepa, isteklo je vrijeme. Morate gledati. Izvolite odgovor. Zahvaljujem gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, uvaženi zastupniče Matić. Evo ja nisam shvatio na kraju koje je pitanje. Mi ćemo, zapisao sam si ovdje ove detalje koje ste naveli, pokušat ćemo provjeriti, to jest provjerit ćemo sigurno i pokušati razjasniti zašto to toliko dugo traje, ali mi kao Ministarstvo gospodarstva ćemo se zalagati za sve investicije koje su u skladu sa zakonom, sa zelenim politikama, koje su na dobrobit naših građana i koje će doprinijeti razvoju malih i lokalnih zajednica i njihovih žitelja. Hvala. Izvolite očitovanje. Pa mogu iskoristiti da nastavimo o čemu se zapravo radi. Potrebno je odgovoriti na pitanja, to nudi oko 200 radnih mjesta. Mi sad imamo problem da jedan običan hotel nađe 2-3 radnika. Znači, da li će takva jedna tvornica dovući 200 inozemnih radnika pa ćemo imati jednu veliku kulturološku promjenu u tako jednom malom selu? Kako će se transportirati proizvod, gotovo 1.000.000 tona proizvoda godišnje? Trenutačno nema ucrtane nikakve luke. Da li će biti luka u Novogradskom moru i neće? Da li će se to voziti kamionima do Gaženice i kakav će to utjecaj imati na promet? Koliko će biti vrijednost nekretnina kada umjesto Bilog Cvitka i prekrasnog Novogradsko-Karinskog mora postanemo sinonim cementara i proizvodnje cementa? Ja postavljam to pitanje samo da bi raščistili napokon stvar da ljudi na eksploatacijskom polju ne grade kuće za odmor, nego da budu svjesni da smo se mi kao zajednica orijentirali u jednu tešku industriju, proizvodnju cementa i da sva svoja poslovanja i ponašanje prilagode tim uvjetima. Neko će se zbog toga doseliti, neko će se zbog toga odseliti, ali mislim da ljudi moraju imati ispravne i točne informacije što će im se kroz naredno vrijeme događati u životu. Jedino di se ta cementara spominje se u prostornom planu Zadarske županije gdje se navodi kao jedan od najvećih potencijalnih zagađivača toga kraja. Lokalni političari to koriste samo za mamac, za izaći na izbore i obećavaju radna mjesta, o tome šute već 20 godina, iako je isti gradonačelnik na toj poziciji od 2003. do dana današnjega. Ne znam zašto se taj projekt skriva, ja vas molim da oslobodite lokalno stanovništvo toga neznanja da bi mogli nastaviti sa našim životima u jednom od ta dva smjera. Eto, toliko od mene. Hvala. 37. pitanje zastupnica Danijela Blažanović postavlja ministrici zaštite okoliša i zelene tranzicije Mariji Vučković. Izvolite.